moram reći, potpuno očito da su koristili vještaka koji nisu smjeli koristiti. To se zove mistrust, dakle u Americi, u Engleskoj, to je posebno se prekrize i da se početka. Ali je i timing interesantan, kako se to obično kaže, radi nešto da bi nešto prikrije. Ne? Dakle, mislim, mi imamo prošlo dva dana od zabrinjavajućih, kontradiktornih izjava voditeljice Europskog ureda u Zagrebu, bivše voditeljice USKOK-a Tamare Latoš i njezine nasljednice Marušića Papa, o istoj temi, dakle o tom pitanju je li istraga protiv Žalac, čega je na kraju Olaf preuzeo istragu i određen je pritvor, je li na tome hrvatski DORH, odnosno USKOK radio, ili to drža u ladici. Dakle, netko od njih dvije, ili Latoš, ili Marušić, govori totalnu neistinu. Ako to govori Latoš, onda treba pitati zašto, ali ne vidim posebnog razloga da to radi. Ako ova druga strana, dakle, USKOK, odnosno DORH, USKOK nije samostalan, to je dio DORH-a, govori neistinu, zašto imaju razloga i motiva, onda trebaju otići odmah. I da mi neko slučajno ne kaže da je ovo pritisak na pravosuđe. To je pritisak na jetru i gušteraču hrvatskih građana. Ono malo povjerenje što postoje u institucije razbijeno je kao kineska vaza. I ne može više niko zaljepiti. Dakle, Olaf je prema riječima gospođa Latoš, bivša ravnateljica USKOK-a koja je smijenjena, odnosno nije produžen mandat, nije doslovno smijenjena, preuzeo predmet na kojem hrvatski DORH nije radio ništa. Radi se o, prema navodima istrage, nezabilježenoj pljački europskih fondova i to od osobe koja je bila na čelu tog sustava. Ona nije bila neki činovnik, ona je bila politički vrh, kao je ravnatelj agencije. To je vrh vrhova. Ili ova druga strana ne govori istinu. Ali kažem, nisu mi jasni motivi zašto bi gospođa Latoš tako nešto rekla, jer to se dokaže u minuti.